Ove Tuđmanove misli koje smo malo prije čuli. Nedavno ste ovdje imali i predavanje na temu Tuđman sasvim osobno. Nekada mi se čini, kad spomenemo ime prvog hrvatskog predsjednika, došli u hrvatskoj medijskoj, barem javnosti, to gotovo kao krimen. U tom smislu zapravo kad razmišljam, na moje razmišljanje je utjecalo situacija 2015. Činilo se da su dvije vodeće političke snage napravile nekakav konsenzus oko Tuđmana. Tuđman kao otac domovine, s tim da ćemo vrline i mane prepustiti povjesničarima i vagati pažljivo bez propagande. Otad mi se čini da ta konsenzus kako tako drži vodu, iako uvijek ima u pozadini onih koji Tuđmanu zamjeraju stvaranje suverene i samostalne Hrvatske. Ima dosta ljudi koji su pristalice jugoslavenstva i smatraju, pojednostavljeno rečeno, da je Tuđman razbio Jugoslaviju koja i nije bilo tako loša. Što je pretjerivanje, ali ok, nek ljudi misle šta ih je volja. Trenutno pišem knjigu o vanjskoj politici Srbije zadnjih 100-tinjak godina. Došao sam do srbijanskih dokumenata i kako prolazi vrijeme Jugoslaviju gledam isključivo kao veliku Srbiju. Jer kad bi se postavio zemljovid Jugoslavije, sve te države današnje države koje su činile Jugoslaviju bile su više ili manje sateliti Srbije. Središte te Jugoslavije je bio Beograd, obavezno, recimo, politička ispravnost je zahtijevala određenu dozu srbofilstva i balkanizma. Tako da, osim ekonomski, da, međutim, ekonomski se uvijek može uštimati, uvijek se možemo pogoditi. Međutim, u biti je taj imperijalizam, beogradski imperijalizam koji je pobrkao sve te lončiće i od kojega smo se spasili, koji je povezan i sa etničkim, i kulturnim, i gospodarskim, i to je bilo loše za Hrvatsku. Sad će me neko optužiti, ali dobro, preživit ćemo. Jednom jedan gost zgodno primijetio da samo dvije države u svijetu sebe nazivaju velikima, Srbija i Britanija. Ne možete uspoređivati. Ma kakvi, ne može se. Velika Britanija, ako se sutra raspadne, ima širom svijeta desetke svoje političke djece. Najučinkovitije političko dijete je Izrael. Izrael je svoju državu, nakon rata sa Velikom Britanijom, stvorio na osnovu britanskog parlamentarizma. U Srbiji je postojalo kratko doba parlamentarizma, protkano političkim ubojstvima, zavjerama, korupcijom. Čitavo 20. stoljeće to nema veze s ničim. Tako da u slučaju Velike Britanije to ima pokriće, u slučaju kod nas ne hvala. Evo, malo prije ste spomenuli da povijest treba prepustiti povjesničarima. Radimo li mi to ili se tu često provlače nekakvi osobni interesi i osobna mišljenja koja bi trebalo uvijek ostaviti sa strane kad je povijest u pitanju? Bravo. To je, dakle, jedan poznati britanski povjesničar rekao je otprilike, kad uđete u radnu sobu, zaboravite svoju nacionalnost. A onda nam je poslije toga pričao o marksizmu. Ali dobro, on je toliko dobar da uspijem progutati taj marksizam da bi vidio mudre misli koje on donosi. Međutim, to je na tragu mog razmišljanja. Dakle, privatno ću ja misliti što me je god volja. Međutim, u javnosti ne mogu govoriti stvari, pristojnost i profesionalnost zahtjeva da ne govorim stvari koje nemaju pokrića. Ovo što sam vam malo prije govorio o Velikoj Srbiji, objavio sam 2 znanstvena članka, napisat ću knjigu. Dakle, to su stvari iz srbijanskih dokumenata. Oni sami tako gledaju. Dakle, to nema veze sa mojim privatnim objekcijama. Tako da je dobro maknuti se u stranu. Međutim, u Hrvatskoj to, a kao i u svakoj zemlji, kad to uđe u politiku, onda svako muti vodu, a to je opet razumljivo. Dakle, svi na neki način pokušaju osvojiti političke bodove koji će omogućiti vlast, ali država je ta koja bi trebala omogućiti obrazovanje da građani vide što se zaista događa. Kod nas čini mi se da politika to zna vješto i koristiti da bi nas odmakla od konkretnih problema. Uvijek se vraćamo nekakvim starim podjelama, starim temama. Pazite, kad ste rekli stare podjele, stare teme, u Americi još uvijek impresivno mi je gledat podjele na sjever i jug.
Američki građanski rat je završio 1865. Tek nedavno u jednoj saveznoj državi uklonili su spomenik legendarnog južnjačkog generala Roberta Ilija. Tip je bio sposoban, tip je bio jako moralan, međutim, big problem je to što je ratovao na strani juga. I on je vojnik svjetskog glasa. Dakle, ako u Americi imamo takvu ideologizaciju davne prošlosti, bojim se da se ni mi ne možemo osloboditi te ideologizacije. Međutim, mislim da bi trebalo čitavu stvar gledati malo racionalnije. Amerikanci bi rekli, what's in that for me? Što imamo mi? Što je tu za nas, za državu, za građane? Na kraju smo u Europskoj uniji, a Europska unija je pogodba. S druge strane, ono kod Amerikanaca što nekako je fascinantno u odnosu na nas, to je taj nacionalni ponos. Primjerice, njihov dan državnosti usporediti s našim, nas kao da je sram izvjesiti vlastitu zastavu, jer je to znak nekakvog nacionalizma. Čini mi se da je kod nas domoljublje dobilo nekakvu negativnu konotaciju u javnosti. Ovo je sad moje privatno mišljenje. Dakle, kazat ću svoje privatno mišljenje. U Hrvatskoj je još uvijek jako jugoslavenstvo. I jače je nego što mi se ponekad čini. Pa onda hrvatsko domoljublje izgleda kao neki remetilački činilac koji je uništio Jugoslaviju. Amerika od početka postoji kao Amerika. Preživjeli su građanski rat. Imaju slobodu govora, slobodu mišljenja, vrlo oštre političke sukobe koji u Hrvatskoj bi izgledali, pa to je strašno. Sloboda govora, to znači oštre političke sukobe. Amerika je ozbiljna država, a mi se, bojim se, tek trebamo naučiti. Ja kad prijateljima pričam i poznanicima kad pričam o Anti Starčeviću, aha, ti si ta stranka ABC. Međutim, kad malo saslušaju, građanski europski nacionalizam Ante Starčevića je vrlo primjenjiv danas. Ponavljam, građanski europski nacionalizam. Pa da, upravo si. Ali to je preteško i prekomplicirano. Ovako to izgleda uz dužno poštovanje prema svakome. Često puta te priče oko domoljublja izgledaju kao mlačenje prazne slame i svijest. Država je naša zajednička kuća i država bi se trebala brinuti o svima nama. Tu se dotičemo obrazovanja. Čini mi se da smo mi povijesno loše obrazovani, zahvaljujući vlastitom neinteresu za neke stvari koje bi bile bitne, da se ne bi radičevski rečeno uvijek vraćali istim stvarima i srljali ko guske u magli. Radić je isto kao i Starčević. Završio školu u Francuskoj. On je francuski građanski nacionalizam donio u Hrvatsku. Nisu ga razumjeli. U Beogradu su ga smatrali strašilom. Kakva demokracija? Kakva liberalna demokracija? Kakva sloboda? Kakav građanski nacionalizam? Loše obrazovani. Doduše, u Hrvatskoj onda bilo recimo oko 70% 70% seljaštva, znači postojala čak razina nekakva obrazovanih, recimo makar pismenih. Međutim, obrazovanje ima i navešću kapitalističku priču. Lani ili preklani sam pisao članak i često puta koristim profesore sa američkih sveučilišta i zapelo mi je ili sveučilište Harvard ili sveučilište, dakle ne bih htio, jedno američko sveučilište ima proračun od 20 milijardi dolara. Hrvatski državni proračun je 12-13 milijardi dolara u ovom trenutku, ja mislim. Brojka sve govori. Udio obrazovanja u tom je mali. Zašto ta američka sveučilišta imaju veliki proračun? Zato što je u mentalitetu, tom recimo anglosaksonskom, obrazovanje znači racionalnost, znači korisnost u društvu, znači prosvjećenost. U Hrvatskoj to još uvijek nije zaživjelo, iako su u Hrvatskoj u 19. i 20. stoljeću živjeli ljudi koji su gurali takve stvari. Međutim, to još uvijek nije zaživjelo i veselim se na tom trenutku. Valjda će u doba naše djece obrazovanje se treba isplatiti i to na vrlo konkretan način. Kad smo kod obrazovanja, druga stvar koja se donekle veže za to je sloboda govora. Medijski ste djelatnik, dugogodišnji ste dio Slobodne Dalmacije, pišete kolumne za njih. Na koji način vi doživljavate slobodu govora? Postoji li ona kod nas ili postoji na nekakav, recimo uvjetno rečeno, iskrivljen način?
Ajme, meni, koje teško pitanje. Dakle, sloboda govora je definirana člankom 40 Hrvatskog ustava. Svako ima pravo kazati svoje mišljenje, očitovati, tamo je naglašeno vjerska i bilo kakva druga uvjerenja. To znači svatko može kazati sve. I to je vrlo bitno. Jedino ograničenje je članak 39 Ustava, zabranjeno je pozivanje na rat, nasilje, rasnu i vjersku mržnju. Pa to bi se valjda u 21. stoljeću trebalo podrazumijevati. Moj prijatelj, u navodnike, Winston Churchill, pročitao sam sve od njegovoga, on je tumačio jednom Hitlerovom pomoćniku, je tumačio, dobro, ok, ja razumijem da vi mrzite Židove, ali jedno je mrzite nekoga, a drugo je nekog ubiti. Ja mislim da je Churchillova pouka vrlo bitna. Sloboda govora da, ali kršenje članka 39 ne. I jedno i drugo. I nikakva druga rješenja nisu potrebna. A to što se meni ne sviđa, što svi ljudi govore, ja imam prijatelja kojima se ne sviđa, imam jednog splitskog profesora s kojim sam, on je dosta jugoslavistički orijentiran, došli smo na divnu razinu civiliziranog neslaganja. Naš razgovor traje 20 minuta, on iznosi svoje argumente, ja iznosim svoje argumente, njegove argumente me potiču na preispitivanje i savršeno je. Samo on je jedan od rijetkih. Sve to izađe na vaši, naši, pa onda nasilje, vikanja, a to mi je, ajme meni. Početnoj temi je povijesti. Koliko narod koji dovoljno ne poznaje svoju povijest, koji nije spreman prihvatiti i dobre i loše strane te povijesti, spreman uopće za nekakvu budućnost? Kad sam ovdje imao predavanje o Franji Tuđmanu, gospođa Nansi je rekla otprilike, sažimajući Tuđmana, rekla je, znao je prošlost, znao je što se događa sada i znao je što može očekivati u budućnosti. Kad imamo čistu sliku prošlosti, bez navijanja vaši ili naši, takvih nema u Hrvatskoj, nažalost, puno, znaćemo naše vrline i mane. Mi nismo niti najbolji, niti najpametniji na svijetu. To opet ne znači da ne volimo svoju zemlju. Znaćemo se orijentirati u današnjici, znaćemo se orijentirati, razmišljati strateški o budućnosti. Ja sam toliko navikao čitati francuske, britanske, američke, posebno, knjige, strateško promišljanje budućnosti. I onda vidiš ljudi razmišljaju na osnovu prošlosti. Kod nas kad se dođe priča o povijesti, onda završi obično na naši, vaši, naši i izađe na kraju priča na četnike, partizane i ustaše i bla, bla, bla. A kad ja nađem u američkim dokumentima na primjer, Amerikanci su 1943. imali projekt koji se zvao Pastir. Ivan Šubašić, koji je bio član HSS-a, trebao je u toj priči mobilizirati domobrane i ustaše prema američkim procjenama, njih je bilo 150 do 200 tisuća, koji su trebali činiti vojnu snagu Hrvatske, koja se trebala oduprijeti dolazećem komunizmu, kojega je donosio Josip Broz i za kojega je bio Josef Stalin. I to piše u dokumentima. To je tadašnji američki predsjednik Roosevelt vidio i odobrio. Priča je propala jer kad je Pastir došao u Hrvatsku, vidio je da su komunisti preuzeli sve, tajnu policiju. Ovo sve što sam rekao je politički neispravno. Jer se naše razmišljanje zasniva na tome da je 1945. Hrvatska oslobođena i da se takve stvari ne trebaju preispitivati. A sve se može preispitivati, ali racionalno.